da ja budem. Ja vas moram čuvat. Došli vlast. Lopo! Dobro, lopo, ljudi. Aj sam gledaj. I bilo toga da se više namještaju poslovi, da ljudi nemaju jednake šanse u ovoj državi. Hrvatska je prekrasna država i ima mjesta za sve ljude, sposobne ljude, ne one koji su izabrani. I ja bi jednu poruku svim građanima, kad imam priliku, rekla. Ovako, kad razmišljate o izborima, dobro pogledajte novčanik. Ako vam je novčanik prazan, nećete glasati za HDZ. Ako vam je glava prazna i nije vas brige za vašu djecu i budućnost ove zemlje, glasajte za HDZ. Ali ako vam je i glava prazna i novčanik prazan i nije vas brige za budućnost vaše djece, ostanite doma i kasnije nemate pravo da se bunite. Jednostavno niste ništa učinili. Imamo priliku samo jednom u 4 godine da izaberemo pravu i poštenu vlast. Ja mislim da je ovoga dosta. On i dalje ispoljava simptome te naše bolesti, požeškog virusa korupcije, te prema snimkama koji su nedavno objavljeni, ucijenjuje direktori tvrtki, ucijenjuje da su dužni odraditi natječaj kako je on to dogovorio. Znači, dobavljačima koje je on izabrao, a ti dobavljači biraju ponuditelje koji će ponuditi ponude. Dakle, imamo znatno uvećane cijene, imamo fiktivne natječaje, manje više u ovom gradu se to zna, o tom se šuška. Javno je obznanjeno kada je jedan od direktora očito imun na taj virus, snimio gradonačelnika, snimio zamjenika i obznanio to sve hrvatskoj javnosti. Najprije snimku pustio u organe gonjenja, dao je predsjedniku županijskog vijeća, to se desilo prošle godine u 4. mjesecu. U međuvremenu je naš gradonačelnik postao i saborski zastupnik. Očito našem premijeru nije bilo dovoljno to što je pustio u sabor gradonačelnika sa kaznenom prijavom, odnosno sa pravomoćnim optužnim prijedlogom. Pustio je u sabor gradonačelnika za kojega postoje više sate snimke o njegovim koruptivnim radnjama. Naš premijer se hvali da ima istančan radar za korupciju i da je novi HDZ da ima nultu toleranciju na korupciju. Očito se u Požeškom slučaju nešto desilo. Ili je taj radar zakazao, ili naš gradonačelnik ima zaštitu kao nevidljivi bombarder, pa ga radar od našeg premijera nije mogao uočiti, pa je on nesmetano bombardirao i razarao tkivo ovog grada. Danas smo se ovdje okupili da kažemo ne takvog gradonačelnika, želimo takvog gradonačelnika. Očito takav saborski zastupnik nije mogao ostati u saboru, iako premijer Plenković nema ovlasti da ukloni takvog saborskog zastupnika. Dakle, zastupnika koji je evidentno zaražen virusom korupcije. Očito on ima nekakve moći, nešto je šapnuo naši gradonačelnik i on se mirno povukao iz sabora. Želimo da gradonačelnik i njegov zamjenik, koji su uhvaćeni sa prstima u pekmezu, koji su snimljeni, želimo da odu iz ovog grada. Ne želimo da više predstavljaju ovaj grad. Ovaj grad to nije zaslužio. Ako pravna država, pravne institucije ne mogu u nekakvom normalnom vremenu riješiti ovakav slučaj, odnosno ovakve slučaje, smatramo da je neprimjereno da osobe, gradonačelnik i zamjenik gradonačelnika, da se ostavljaju, da i dalje obnašaju svoju funkciju, to su osobe zaražene virusom, taj virus očito prenose na sve svoje tvrtke i način poslovanja. Ovdje smo se okupili da im kažemo dosta,
Mi ih ne možemo maknuti. Dakle, mogu ih maknuti institucije prave države, može ih maknuti Plenković, očito, premijer bi to mogao napraviti. Ako bi opet šapnuo te čarobne riječi koje je rekao Darko Puljašić kad se micao iz sabora, da se makne iz grada, oni bi se vjerojatno makli. Ako toga ne bude bilo, nama jedino ostalo, dođemo pred gradsku kuću da kažemo Darko i Mario, maknite se iz ove kuće, sramotite se. Ostavka! Bivši ministar prosvjetnog obrazovanja, Željko Jovanović, dugogodišnji predsjednik antikorupcijskog vijeća Hrvatskog sabora. Obratit će nas sa par riječi. Evo Željko, ja te molim da građani Požege imaju našu podršku i da ovo se više ne smije dopustiti u Hrvatskoj. Dakle, kada imate nekakve velike nepogode, a Hrvatsku su zadesile velike nepogode, od koronavirusa preko katastrofalnog potresa, onda je ključno da imate povjerenje. Povjerenje u vlast, povjerenje u institucije. A najveći grijeh HDZ-ove vlasti u Hrvatskoj je što je porušeno povjerenje u sve institucije društva. U općinske načelnike, u gradonačelnike, u župane, u ministre, u saborske zastupnike, u pravosuđe. Zašto je to povjerenje izgubljeno? Pa zbog korupcije. Zbog virusa korupcije. Dakle, HDZ je stranka koja u svom kodu ima usađen virus korupcije, virus sukoba interesa. I taj virus najviše uništava Hrvatsku. Cjepivo će riješiti koronu, izgradit ćemo porušenu Baniju, ali virusa korupcije možemo se riješiti samo izborima. Dakle, jedino rješenje kako spriječiti korupciju u Hrvatskoj je držati HDZ što dalje od vlasti. Zato i ovdje u Požegi pozivam sve građane da na lokalne izbore izađu u što većem broju i jasno i glasno cijepe ovaj grad od korupcije tako da HDZ-ovce pošalju što dalje od vlasti. Građani Požege su dobili težak šamar premijera Plenkovića jer Puljašić ne može biti saborski zastupnik, ali može biti gradonačelnik Požege. Što to znači? To što krade, što mulja, ga sprečava da bude saborski zastupnik, ali Plenki dopušta da ostane gradonačelnik Požege. To je sramota za ovaj grad i zato građani Požege, građani Hrvatske, budite mudri na lokalnim izborima i birajte one koji su otporni na virus korupcije. Da sam danas na ovaj prekrasan dan došla u Požegu, iako nažalost povod nije ni malo lijep. Naime, mnogi se pitaju zašto, mnogi političari, a i građani, zašto ljudi odlaze iz Hrvatske. Ja ću vam reći, to nije plaća u prvom redu. Je važna stavka, ali daleko važnije je nered u društvu koji potiču i podržavaju upravo ovakvi političari kao što je gradonačelnik Požege. To je ono što ljude tjera iz Hrvatske. Političari koji bi trebali raditi za dobrobit ljudi, koji su dobili glas da rade, da unaprijede sredine u kojima žive, da ostave iza sebe sredinu u kojoj su bili na vlasti boljom nego što su je zatekli kada su došli na vlast, rade upravo suprotno, da ljude motiviraju da odu iz Hrvatske. I to je ono što je poražavajuće. Kaže se u narodu kakav narod, takva vlast. Ja sam sigurna da Požežanke i Požežani nisu ono što je gradonačelnik i župan. A evo sada je i kolega Mitar govorio o virusu korupcije. Znamo da je virus teško liječiti. Zato mi danas uglavnom radimo prevenciju maskama, cijepljenjem i slično. Koja je glavna prevencija protiv virusa korupcije? Izlazak na izbore i palac dolje onima koji sramote Požegu. Požega je danas, gledano iz perspektive ljudi ostatka Hrvatske, grad za koje svi smatraju da je grad slučaj postao, što zbog župana, što zbog gradonačelnika. Ja sam sigurna da Požežanke i Požežani ne žele da se njihov grad spominje u ovako ružnom kontekstu, nego naprotiv da to bude grad koji će biti primjer po nekakvim pozitivnim situacijama, po lijepim događajima i po napretku, a ne po ovakvim aferama.